Riječi Tvoje, gospodine, Duh so život, su so život. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme progovori Isus farizejima: Ja sam svjetlost svijeta. Ko ide za mnom, neće hoditi u tami, nego će imati svjetlosti života. Farizej mu na to rekoše, ti svjedočiš sam za sebe, svjedočanstvo tvoje nije istinito. Odgovori im Isus. Ako ja i svjedočim sam za sebe, svjedočanstvo je moje istinito, jer znam odakle dođo i kamo idem a vi ne znate ni odakle dolazim ni kamo idem vi sudite po tijelu ja ne sudim nikoga no ako i sudim sud je moj istinit jer nisam sam nego ja i onaj koji me posla otac Ta i u vašem zakonu piše da je svjedočanstvo dvojice istinito ja svjedočim za sebe a svjedoči za mene i onaj koji me posla otac. Na to ga upitaju, gdje je tvoj otac? Odgovori im Isus, niti mene poznajete, niti oca mojega. Kad biste poznavali mene, i oca biste moga poznavali. Te riječi rekao je Isus u riznici dok je naučavao u hramu. I nitko ga ne uhvati jer još ne bijaše došao njegov čas. Prošao je blagdan Sjenica, a Isus je još uvijek u Jeruzalemu i još uvijek naučava u hramu. Tu se, kao i do sada, sukobljava s farizejima. Vidljivo nam je kako Isus i oni nisu na istoj razini. Oni zbore i svoje pozicije, što je sasvim razumljivo, a Isus im objavljuje istinu da kako sa svog položaja. I tu se oni razilaze. Oni su uvjereni kako poznaju Boga jer poznaju Sveto pismo. A evo Isus im uporno tvrdi kako oni uopće ne znaju tko je Bog. I sebe stavlja kao poveznicu, kao objavitelja samoga Boga. A budući da njega ne znaju, da njemu nijeću njegovo poslanje, nijeću i Boga, te sami sebe osuđuju na nepoznavanje onoga koga misle da poznaju. Lijepa je slika koju Isus opisuje sam sebe. Ja sam svjetlo svijeta. Tko ide za mnom neće hoditi u tami, nego će imati svjetlost života. Budući da se sve ovo odigravalo iza blagdana Sjenica, dobro je napomenuti da su se za taj blagdan na hramskom području postavljala četiri velika svječnjaka koja su preko hramskih zidina osvjetljavala čitav grad. Možemo vidjeti kako Isus koristi ta svjetla kako bi opisao sebe drugima. Ta su svjetla iz hrama osvjetljavala čitav grad. Po njima su ljudi u tami mogli vidjeti, te im je to svjetlo koje je razgonilo tamu donosilo određenu sigurnost. A ujedno su pokazivali i odakle dolazi svjetlost, iz hrama, odande gdje Bog prebiva kao da sam bog čini da svjetlost ljudima pokazuje put i, osvjetla, i osvjetljava tamu isus sada za sebe kaže da je on to svjetlo on je novi hram iz kojeg izvire svjetlost koja daje život i sigurnost toplinu i obrise po toj svjetlosti svemu dolazi novi život nova mogućnost svjetlo je to koje je svijetli u tami i tama ga ne obuze svjetlo istinito koje rasvjetljuje svakoga čovjeka i koje ne poznaje zalaza. Biti obasjani tim svjetlom Krista gospodina znači biti uveden u razumijevanje njegove riječi, a ta riječ uvijek vodi Bogu ocu jer su otac i sin uvijek zajedno, svjedoče jedan za drugoga. I mi smo po svojem krštenju prosvjetljeni Kristovim svjetlom koje nas uvodi u puninu istine i u novost života – čuvajmo taj plamen Kristova svjetla u našim životima kako bi nam on pokazivao put u mračnim trenucima te nas tako uvijek osposobljavao za poznavanje Boga